Suša polako uzima svoj danak više nego ikada do sada. Ekstremne vrućine, toplotni udari i periodi bez kiša. Sve ovo koštaće poljoprivrednu proizvodnju. Primjer toga je Sapna. Uz sve to, ova općina, kao i cijeli Tuzlanski kanton, suočava se sa nedostatkom vode. I ovdje su redukcije vode na snazi i one nanose dodatnu štetu poljoprivredi. Teško je stanje ako znate da vaše stanovništvo 70% živi od toga. Zamislite onda posle ovakvih temperatura, za nas u Sapni ovo nezapamćeno. Zaista nismo nikad imali ovakvo stanje. Izvori gdje čitava maltene općina koristila izvore 30 godina su nam presušili. Ne da su umanjili, nego su presušili. Sve površinske vode su maltene presušile. A razmjere štete tek će u potpunosti biti poznate. Prvi podaci pokazuju da domaćini neće moći ubrati ni 30% svojih proizvoda. Ovo je prvi alarm da se mora hitno reagovati. Je li izvjesno proglašenje stanja prirodne nesreće? Definitivno, poljoprivredni usjevi su uništeni. Mi nemamo sad nešto što očekujemo ako padne kiša da će biti nešto bolje. To je, s tim je završeno, ali dolazimo u poziciju da nam fali i vode i za piće i životinjama i ljudima, tako da ako zaista nastavi ovako stanje, morat ćemo proglasiti. Znajući šta smo pretrpili u prošloj godini od stanja prirodne nesreće i poplava, evo, ovo je ekstremno kontra toga da moramo proglasiti stanje prirodne nesreće. Podsjetimo, prognoze za naredni period neće nam ići na ruku. Sušni periodi će se nastaviti. Sapna bi mogla biti među prvim općinama koje će proglasiti stanje prirodne nesreće. Znajući da Sapna nije izolovan slučaj, na području kantona tek ćemo se suočiti sa posljedicama ovakvih uslova.